337 nastupa u 14 godina u bijelo-plavom dresu, prava ikona i legenda nogometnog kluba Osijek Mile Škorić oprostio se od svog stadiona, svojih navijača, publike i bijelo-plavog dresa. Emocije su bile velike, suze su krenule i posljednji nastup u dresu Osijeka bio je na razini kapetana. Nedostajao je samo rezultat i pobjeda bijelo-plavih. Stvarno mi je žao što nismo osvojili 3 boda, to je u ovom trenutku najbitnije. Ja sam znao da igram svoju zadnju utakmicu i htio sam prvo, naravno, zbog ekipe, jer Europa nam visi, zbog ekipe da osvojimo 3 boda, da jer će biti do kraja, što se kaže, čupavo. Nažalost, nismo to ni danas ostvarili. Tako da, bit će teško do kraja, dečkima treba podrška. Mile je pun dojmova, imao i oproštajnu presicu poslije utakmice na kojoj se zahvalio svima, a opet nije rekao i konačno zbogom NK Osijeku. Još nekako nisam ni svjestan da odlazim. Naravno da je bilo emotivno. I želim se zahvaliti svim navijačima, vama novinarima, na podršci, svim ljudima, to sam već spominjao, svim ljudima u klubu, od teta čistačica, kuharica, ljudi što državaju travnjake, da nekog ne zaboravim, vas, novinara, navijača, kao što sam već rekao, falit ćete mi, emotivno je bilo stvarno za mene i dugo sam tu, ali idemo na ispravati nešto novo u životu, što kažeš Mario, nadam se da nije ovo zbogom, nego doviđenja. Osijek-Šibenik 0-0, već 8. utakmica u kojoj Osijek ne zna za pobjedu. Iako je ovog puta izgledalo bolje, stvarale su se šanse, ali gol jednostavno neće u mrežu. Imali smo želju, vjerovali smo, htjeli smo na sve moguće načine doći do pobjede, nažalost nismo uspjeli. I to je razlog, ne možemo reći da smo sretni i zadovoljni, nismo. Ali kad gledamo na utakmicu, kako na koji način smo djelovali u utakmici, mislim da smo iskreirali i napravili dosta situacija iz kojih smo mogli, trebali, možda i morali zabiti gol. Nažalost nismo uspjeli, imali smo i taj penal, imali smo ovaj zicer u zadnjoj sekundi. Jednostavno neće nas, ne možemo zabiti gol, ali kažem, mogu kazati da sam vidio neke dobre stvari. Trener Šibenika pak Damir Čanadi bio je zadovoljan bodom, a misli da je njegova momčad mogla i više. Sa rezultatom smo sigurno sad zadovoljni kad smo mogli proći taj penal što je bio. Bilo bi šteta na kraju, ja mislim to je bila jedna akcija od Osijeka danas što su nam mogli i onda gdje su stvorili tu šansu da mogu dati gol i da pobjede možda na kraju, ali mi smo bili dosta čvrsti danas, dobro organizirani. Od početka prvu šansu u igri smo mi prvo poluvrijeme imali sa Kvržićom. Unatoč novom neuspjehu, odnosno utakmice bez gola i pobjede, Osijek je ostao na 3. mjestu na ljestvici, no pitanje igre je otvoreno. Samopouzdanja igrača koje je na samom dnu zbog crne serije iz koje nikako da momčad izađe. Borba za europske pozicije bit će iznimno teška. Psihološki to je dosta teško. I ja recimo osobno ovako u ova 2 tjedna vidim da nekakav napredak, kad pričamo o napretku, onda možda u tom smislu on je dosta velik. Moramo u tom smislu i poraditi, mora se biti bolji, moramo biti slobodniji u igri. I uvjeren sam kad dođe ta sloboda, kad nestane taj grč, da ćemo lakše igrati, da ćemo te situacije recimo evo danas, možda koje smo stvorili da bi se možda zabilo. Vjerujem da ćemo biti slobodniji u igri, da ćemo kreirati i zabijati. Sreća u nesreći je da Osijek sada ima 2 tjedna pauze zbog prvenstvene stanke i trener Perković dovoljno vremena da podigne psihološki momčad, a onda slijede 2 gostovanja, prvo na Rujevici kod Rijeke, a onda i u Velikoj Gorici. Navijači su pokazali nezadovoljstvo i uperili strelice na upravu kluba. Vjerujemo ipak kako će sezona završiti na kraju za sve nas na sretan način.